Pripadnici 9. bojne HOS-a jučer su proslavili 25. obljetnicu svog djelovanja. Sve je pratio Zoran Vrbatović. Polaganje vijenaca i paljenjem svijeća na spomeniku 9. bojne HOS-a Rafael Vitez Boban u nedjelju je u Splitu proslavljena 25. obljetnica osnutka te postrojbe. U toj postrojbi je tijekom Domovinskog rata na bojištima diljem Hrvatske bilo angažirano oko 2500 pripadnika, a 46 je poginulo, a više od 300 ozlijeđeno. Pred spomenikom podignutim u čast poginulim članovima postrojbe vijenac su položila i svijeće zapalila uz izaslanstvo udruge 9. bojne HOS-a Rafael Vitez Boban, a izaslanstva braniteljske udruga te Splitsko-dalmatinske županije i više gradova i općina sa područja Dalmacije. Počast poginulim suborcima su odali brojne izaslanstva HOS-ovaca i susjede BiH. Evo 10. travnja na ovom svetom mjestu prvi puta predstavnici HOS-a Sarajevo 101. bojne do Drine došli su da se poklone ovome spomeniku i da odaju počast pripadnicima 9. bojne Rafael Vitez Boban na 25. obljetnicu njihovog postojanja kada su davne godine 10. travnja formirali HOS kao jedinstvena organizacija na čelu Parage koji je stvorio jednu jedinstvenu domoljubnu armiju za odbranu Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Evo danas po prvi put u ime bošnjačkog muslimanskog naroda iz Bosne i Hercegovine, u ime 101. bojne do Drine i HOS-a Sarajevo, došli smo da odamo počast našim palim vitezovima 9. bojne iz Splita. Čast nam je, zadovoljstvo pokloniti se na ovom spomeniku. Želimo poručiti da je HOS jedinstven gdje god da se nalazi. Svijeće su zapaljene i kod murala Ircu Tomasu Krovlu koji je poginuo kao pripadnik te bojne, te kod murala nedavno smrtno stradaloga vođe navijačke skupine Torcide Žanu Ojdaniću koji su u Domovinskom ratu uključio postrojbe Hrvatske vojske. Počast prvom ratnom zapovjedniku Jozi Radanoviću, pripadnici udruge veterana 9. bojne HOS-a su odali na groblju u Dismu. Početak obrane naše domovine prisjetio se Ante Torlak. Došli smo odat počast gospodinu Jozi Radanoviću, prvom zapovjedniku HOS-a koji je posvetio, može se reći, cijeli svoj život za obrani Hrvatske domovine. Mi smo bili obrambene snage, nismo bili ni naoružani, tako u stvari su nas i razoružali, ne, ali smo bili obrambene snage Hrvatske. Izaslanstvo grada Splita na odavanju počasti u poginulim HOS-ovcima je predvodio gradski vijećnik Damir Ćosić, u čijoj pratnicu bili Davor Marasović i Zdravko Parčina. Na svečanosti pred spomenik u ulici Ruđera Boškovića okupljen je pozdravio predsjednik udruge ratni zapovjednik 9. bojne HOS-a, pukovnik Marko Skejo. Ja čestitam svim pripadnicima 9. bojne HOS-a i svim obiteljima 25. rođendan naše postrojbe. Isto tako zahvaljujem se svim postrojbama, svim udrugama, svim državnim čimbenicima koji su došli danas pokloniti se pred ovim spomenikom i s nama uveličati 25. rođendan. Izaslanstvo naše županije je predvodio dožupan Ante Šošić koji je još jednom uputio zahvalu svim hrvatskim braniteljima na nesebičnoj žrtvi u obrani naše domovine. Vodili smo čisti obrambeni domovinski rat, poštovali smo druge različite, obranili smo uz pomoć Božiju i hrvatski narod i hrvatski vojnici su stvorili i napravili Hrvatsku državu na ponos svih nas. Na nama je da čuvamo njene boje, da čuvamo uspomenu na svoje neumrle vitezove, naravno i na pripadnike 9. bojne HOS-a koje je 46 poginulo za domovinu Hrvatsku. Nakon dugo vremena grad Split je posjetio i netko iz ministarstva hrvatskih branitelja, a ovaj put počast suborcima je iskazao zamjenik ministra hrvatskih branitelja Ivan Vukić. Pa jasno da je dužnost Ministarstva hrvatskih branitelja da prisustuje na ovakvim godišnjicama i mi to već smo proveli u praksu. Znači, ovo je jedna od prvih, s obzirom da je ovo jedna od prvih postrojbi Hrvatske vojske koja je uopće formirana i normalno ćemo dolaziti na druge godišnjice drugih postrojbi, odnosno drugih brigada. Prave ovacije i silu emocija je izazvao dolazak na proslavu ratnog zapovjednika Mile Dedakovića Jastreba, a uz njega je bio i ratni zapovjednik HVO-a, današnji saborski zastupnik Željko Glasnović. Odrečenje grijeha je udjelio don Mate Munitić, svečano se započeo svetom misom u crkvi svetog Ante na Poljudu, nakon koje su brojna izaslanstva i braniteljske udruge položili vijence i zapalili svijeće na groblju Lovrinac. I za kraj, obraćaju su se nazočnima, predsjednik udruge pukovnik Marko Skejo je pozvao da se pozdrav za dom spremni zaštiti zakonom, rekavši kako su se opet ohrabrili protivnici hrvatske neovisnosti i krenuli vrijeđati hrvatske branitelje, a posebno HOS-evce i njihov službeni pozdrav za dom spremni.